Dobar večer, poštovani gledatelji. Dobrodošli u još jednu svakodnevicu. Evo, izrazita mi je čast najaviti današnjeg prvog večerašnjeg gosta. To je gospodin Ivan Pavletic. Dobar večer. Dobar večer. Gospodin Pavletic je američki glumac i režiser, a upravo ćemo pogledati petominutni prilog o njegovom filmu.
Evo, upravo smo vidjeli uvod u vaš film, da. 476. AD, pad Rimskog carstva. Da. Pa ako biste nam mogli reći, evo, otkud ideja za ovaj film? Pa ideja je još počela pred nekih 20 godina, to je još bilo tokom rata u Karlovcu, pa recimo negdje 93. ja se sjećam. Pa, bio sam još klinac nekih 18-19 godina i počeo sam se tako baviti povijesti sve više. Studirao sam, mislim, išao sam na školu primijenjenih umjetnosti u Zagrebu za slikarstvo, ali sam se isto tako baš puno bavio povijesti i astrologijom u svemu tome i tako jednostavno počeo sam sanjati o nekim stvarima kao što su astrološke ere, epohe, ljudske epohe u periodima, znači svitanje neke ere vodenjaka, Age of Aquarius u današnje vrijeme i te burne 90. i tako isto vremena sam mislio o takvim stvarima kao što je recimo pad Rimskog carstva, sam ta prijelaz iz te jedne antike, ono što ja zovem u ovom filmu The Last Light of Aries, ili ti prvo poglavlje, zadnje svjetlo ovna i prelaz u ribu, ili ti srednji vijek, znači period crkve, što je drugi film, drugi dio koji se zove Svitanje ere riba. Uglavnom, eto, htio sam na jedan art eksperimentalni način pokazati osjećaj. Mislim, ja nisam tamo živio, ne mogu ja to znati 100%, ali neki osjećaj kako je to otprilike bilo za vrijeme antike. I filmski nešto što je praktički neizvedivo, ja sam pokušao to nekako napraviti. I sada u ovom foršpanu, ovo što smo sad vidjeli, to je bio uvod, znači nema već, znači slova, imena i tako dalje. Ali samim tim uvodom sam već nekako pokušao pokazati sam kraj, neku vrstu tuge i depresije. Znači, kao na primjer osjećaj kada sunce zalazi krajem ljeta pa neko dolazi sjećanje na ljeto koje je prošlo. Još uvijek je ljeto, kraj 8. mjeseca, ali dolazi nešto drugo, dolazi zima. Takav jedan osjećaj sam pokušao pokazati filmom. Nadam se da sam uspio. Recite mi, gdje je sve film nastajao i naravno, je li to riječ o visokobudžetnom, niskobudžetnom? Kako ste vi to eto, sve uspjeli napraviti? Pa ne znam i sam kako da vam pravo kažem. Uglavnom, to je počelo, bavio se filmom i iza kamere, ispred kamere i od Vile Marije i po nekim njemačkim televizijskim stanicama i radio sam na američkim produkcijama, recimo u Hrvatskoj koji se snimala onaj Titus je bio u Puli sniman, tamo sam radio i Le Femme Masketeer, to smo još pred nekih 11 godina snimali tu u Zagrebu, ja se sjećam i tako. Uglavnom, nakon određenog vremena shvatio sam da je moj poriv zapravo za stvaranje, za viziju filma, znači nije mi dovoljno bilo samo da radim na produkciji filma, nek sam htio stvoriti nešto. I 2008. sam se vratio na Akademiju filmsku u Koloradu, znači taj Kolorado filmsku pod sveučilištem Jezuitskog univerziteta Regis, znači Regis University, gdje sam studirao režiju i 2010. sam skompletirao scenarij i jednostavno počeo sam sa planom da se ide na snimanje, ali to je sve vrlo bilo kroz maglu nekak, neriješeno, jer to je tako jedna opširna, nemoguća tematika i sa takvim jednim niskim budžetom s kojim smo mi počimali to raditi, to je jednostavno bio veliki rizik. Znači, kako ja to usporedim sa mojim Karlovčanima, braća seljani idu u Južnu Ameriku, ama ne znam, da li ću preživjeti i vratiti se, ko zna. Eto, takav jedan sistem. Ali ja sam shvatio da ako čekam i predugo čekam da se nešto nikad neće ostvariti. I zato sam jednostavno krenuo u tom pravcu da se na neki način započne jedna tematika koja nikad nije bila obrađena. Zašto? Nisam siguran. Uglavnom, u Hollywoodu nigdje na svijetu nije obrađena tematika tog perioda između 451. do 486. Znači od Flavija Ecija, general Flavija Zitis koji je potukao Atilu i Cezara Valentinija III. Koji igra naš glumac Igor Galo do samog kraja Zapadno-Rimskog carstva i zadnjeg Cezara Romulusa Augustulusa i od Oakara koji preuzima Rim. Jednostavno, ne znam zašto, možda zbog toga jer je prokleta tematika, kako sam čuo, puno filmova je započimano još od 1930-ih, baš o Rimu, kao Ja Klodijes, I Klodijes, Ja Klodije,
koji nikad nisu vidjeli sunca, jednostavno nikad nisu izašli na vidjelo. Pa eto, ja sam jednostavno sam sebi rekao, pa možda je problem u tome što se ne smije trošiti stotine miliona dolara da se ide na takvu tematiku. Možda se takvi filmovi baš moraju napraviti na jedan novi, drugčiji art eksperimental način po studijima ovakve veličine, recimo kao ovo, pa u garažima, na tavanima i svakako jednostavno. I jednostavno krenuo sam u nešto što nisam nikad znao da li će se uspjeti završiti ili ne, ali eto, uspjeli smo završiti to. Recite mi, gdje se film snima? Film smo počeli snimati u Koloradu, u Denveru. Po studijima, i to je najviše kod mene doma. Ja sam iz svoje kuće napravio studio, jednostavno sam bojao sve u ovako zelene kulise i plave kulise, i jer budžet nam nije mogao dozvoliti da snimamo na većim prostorima. I tako, počeli smo snimati tamo, pa po dijelovima Kolorada. Kolorado je jedna vrlo interesantna država, zato jer ima pustinju, ima krajolike, ima planine koje izgledaju kao Alpe, može biti recimo Lika, gdje i Tesla živi u Colorado Springsu, pa ima dijelova koji izgleda recimo kao Toskana, gdje grožđe se uzgaja i vino se proizvodi. I na tom jednom mjestu, Elbert County se zove u Colorado, sam odlučio da izgled baš me podsjeća recimo na Istru ili Toskanu. Uh-huh. Pa smo odlučili tamo napraviti recimo veliko snimanje bitke, što je, mislim, veliko kad se usporedi s jednim Hollywoodom, to je sitno. Ali smo uspjeli sa nekih 57 glumaca, konja i svega i svačega što smo imali. Smo jedno 3 dana i 3 noći spavali po šaterima. Znači, vrlo vojnički, vrlo gerilski smo to uspjeli napraviti nekako. Recite mi, kada je bila premijera filma i je li bila premijera u Hrvatskoj? Ne još. Premijera će sada biti, evo baš imam tu jedan letak, u mom rodnom gradu Karlovcu, 28.7., znači u ponedjeljak, za 10 dana. U 19.30 u gradskoj knjižnici Ivan Goran Kovačić. I to je gratis, pozivamo sve. Uglavnom, to će biti recimo simbolički jedna premijera u domovini. Znači, ali da, premijera je bila u Americi u veljači. Meni je stalo da u Hrvatskoj bude nekakva isto simbolična premijera, jer je film sniman isto po Hrvatskoj. Mi smo puno toga snimali u Puli, evo ove scene, kadrovi sa Igorom Galom, i uz pomoć Hrvatskog naroda, ovoga Istarskog narodnog kazališta, tako dobili smo također neke uniforme, jer ja nisam mogao sve nositi iz Amerike. I također snimali smo neke stvari u Rimu, nekim kadrovima što ste sad vidjeli u Špici, to je bilo miješano od Rima do Pule, do na mom imanju u Draganiću sam ovo sunce, ovo što se vidi sunce pa ptice lete, to sam u Draganiću snimao iz svoje kuće. I po Puli, po svuda, uglavnom, eto, kako bih rekao, baš to je baš jedan underground indie gerilski film. Tako. Osim ovom filmu, evo, pripremate nam i film o Nikoli Tesli. Pa, eto, ako možete nam i to malo najaviti. Znači, istovremeno, sada trenutno završavamo ovaj drugi dio, 476 ili 476. I film koji, ili scenarijo koji sam već ja napisao i završio, na hrvatskom se zove Tesla iznad mašte, ili na engleskom Tesla Beyond Imagination. I eto, pričali smo sa raznim vrstnim glumcima, od Igora Gala, Radoša Beđija, i trenutno pokušavamo dobiti po mogućnosti Erika Banu. Znači, isto koji se priziva Banadinović, isto porijekla iz Hrvatske. Uglavnom, meni bi bio san da dobim Radoša Beđiju da igra Milutina Teslu, znači oca Tesla, čovjek koji je igrao prvog Teslu kojeg smo sad vidjeli na televiziji u starom serijalu Tajne Nikola Tesle. Znači, cilj je napraviti ovo što sam ja napisao, biografiju od 125 stranica, znači o Tesli, od rodnog grada Smiljana, Gradića, Gospića, pa Karlovca, gdje je u mom gradu gdje je bio, gdje je zadnja njegova oficijalna diploma u školske je bila baš u Karlovcu. To mu je jedan profesor Martin Sekulić se zvao, bio dao iskru da nastavi do Graca, pa kasnije do Prag, Pariz, New York i Colorado, gdje sam ja sada, što je interesantno isto tako. Uglavnom, Tesla je jedan lik kojeg ja smatram da je to najveći genijalac koji ikad postojao, i to dobranih nekoliko stepeni iznad svih ostalih. To je jedan genijalac koji nikad nije dobio dovoljno
priznanja za šta je sve dao čovječanstvu. To je jedan, ne samo humanista, nego baš prijatelj čovječanstva koji je baš mislio čovječanstvo. Jedan vrlo strastven čovjek, ali problem je bio u tome, a ja to znam u vezi američkog sistema, što nije bio lakom. Mislim, to nije problem, to je zapravo vrlina, to je divna stvar, ali u američkom sistemu, recimo, kad uzmemo primjer Edisona ili Westinghouse-a ili tako dalje, ljudi su kupljeni. Znači, američka vlada i ono vrijeme i danas je, kako je to uvijek bilo, kupuje ljude. Znači, dođe vlada i kaže, mi hoćemo vaše patente i platit ćemo toliko i toliko. Ali stvar je u tome da ako vi nama ne želite to prodati, mi to možemo uzeti i bez da vam platimo. Tesla nije htio prodati se. U tom je bio problem što u američkoj vladi je, kad dođe do vojske ili ti military industrial complex, a jedan moj drugi cjelovečerni film Sane in 1974 se baš radi o tome, o periodu isto tako od 61. pa do 74. i Vijetnama i svega. Ja se ispričavam, ja ću vas morati još malo prekinuti, ali eto, mi smo pri kraju s vremenom. Evo, slobodno dovršite. Da, uglavnom, eto, i dosta, ja volim tako vremenske tematike, volim raditi filme o vremenskim tematikama, specijalno o tematikama koje nisu prerađene, to jest obrađene. I volim originalnost, volim ići nekak pionirski tamo gdje niko nije išao, pa da probamo. Mislim, najgori neuspjeh je ne probati. Tako. Znači, uspješ ili ne, probao si, napravio si nešto što nije nitko drugi napravio. Znači, da se neko u Hollywoodu sjetio napraviti, taj 476 bi ga napravili. Zašto nisu, to ne znam. Eto. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Eto, zaista nam je bila velika čast. Hvala vam. A nas, dragi gledatelji, očekuje kratak predah, ali se ubrzo vraćamo.